poštovani posjetitelji, dragi gosti i uzvanici. Najsrdačnije vas pozdravljam na početku večerašnjeg koncerta koji nam povodom 50. obljetnice rada Ivaničke tvornice alatnih strojeva i 35. obljetnice Kuda Itas poklanjaju naši domaćini Kud Itas i njihovi gosti. Kad se 14. travnja 1961. godine nekadašnja metalska zanatska radnja registrirala u Okružnom privrednom sudu u Zagrebu, vjerojatno nitko nije ni slutio da se stvara tvrtka koja će idućih desetljeća biti motor razvoja Ivanca i cijelog našeg kraja i obilježiti ivaničku metaloprerađivačku povijest. Već krajem 70-ih zapošljavao je 600 radnika iz starih rudničkih radionica, preselio se u nove tvorničke hale i integrirao s Prvomajskom iz Zagreba. Krajem 80-ih Itas zapošljava preko 900 radnika, te zajedno s ostalim proizvodnim tvornicama u sustavu Prvomajske predstavlja 30% proizvodnje alatnih strojeva u bivšoj državi. Od 2001. godine, nakon prelaska tvrtke u privatne ruke, počinje borba Itasovih radnika za svoja prava. Organizirani su prosvjedi u Ivancu i Varaždinu, a tek nakon očajničkog poteza štrajka glađu 18 radnika i medijskog pritiska dolazi do promjena prema Itasu. Nakon dolaska stečajnog upravitelja Ivana Polana i osnivanja nove firme Itas Prvomajska d.d. na čelu s Branimirom Lajom, počinje se s planiranjem proizvodnje, ugovaranjem novih poslova, vraćanjem starih poslovnih partnera, a nastavlja se i borba za devastiranu imovinu koja i danas traje. Danas Itas je preživio krizu. Broji 170 zaposlenih, ima 35 učenika, do kraja lipnja stižu novi skupi strojevi u koje se uložilo 1.100.000 eura. Borba za opstanak nije laka, a na generacijama koje dolaze ostaje da nastave pošteno raditi, čuvati nasljeđe, jer rijetke su obitelji u Ivancu i okolici u kojima barem jedan član nije bio dio velike Itasove obitelji. Svima upućujemo iskrene čestitke.